Ja sam Božidar Kalmeta, kandidat s liste Hrvatske demokratske zajednice za parlamentarne izbore. Dite sam ovoga grada, poznam svaki kutak našeg grada i županije. Cijeli svoj život posvetio sam beskompromisnoj borbi za razvoj ovoga kraja. Kao gradonačelnik i ministar radio sam na brojnim projektima koji su naprijedili infrastrukturu i otvorili nove razvojne mogućnosti za naše stanovnike. Danas smo zasluženo među najrazvijenijim krajevima Lijepe naše. Zajedno smo sve ove godine izgradili brojne nove sadržaje i podigli standard života svih naših građana. Samo u mandatu vlade Andreja Plenkovića u našu je županiju uloženo 3 milijarde kuna, a 100 milijuna uloženo je u očuvanje radnih mjesta tijekom korona krize. Zato vas pozivam da 5. srpnja izađite na izbore i još jednom izaberete ono što je provjereno dobro. Zahvaljujući podršci vas, birača, razvoj Zadra i Zadarske županije nedjeljiv je od HDZ-a. Za grad i županiju sigurne budućnosti, birajmo sigurnu Hrvatsku.